Dobrodošli na našu press konferenciju koje su već postale tradicionalne. Danas smo ujutro bili u obilasku lokacija na Gornjem gradu, dakle Gornjogradske gimnazije, gimnazije Tituša Brezovačkog, također i ove škole za klasični balet zajedno sa predstavnicima građana koje ovdje žive. Riječ je o školama koje se, nažalost, 3,5 godine nakon potresa još uvijek nisu obnovile. Se u fokus stavlja prije svega sigurnost javnogradskog prijevoza i točnost javnogradskog prijevoza. Svjedoci ste i sami da je ovo ljeto bilo dva požara na zetnim autobusima i da se jedan zetov autobus zabio u osobni automobil s tim da ne postoje tragovi koči. Svi znamo da je riječ o namještenom natječaju. Zašto je riječ o namještenom natječaju? Zato jer se namještaju za točno tih 11 tramvaja, ne za 5, ne za 10, za točno specifikacije koje odgovaraju u metar onim tramvajima iz Augsburga i za točno godinu proizvodnje 1996. koja je godina proizvodnje tramvaja iz Augsburga. Bandićevi birače, Bandić je mrtav. Dakle, ljudi koji su glasali prije za Bandića, sad su glasali za Tomaševića. Ljudi jednostavno gledaju što je najbolje za njih. Nema ničeg. Vlađa su me glavu, dakle, ništa. Pa ovo se tu nije odstranilo. Mislim šta reći. To će trajati sigurno još godinu i pol dana. Kaže, opret rušenje u tijeku. Piše još uvijek, jel? Piše.